Spomendan slavenskih apostola svetog Čirila i Metoda, nebeskih zaštitnika Đakovačko-osječke metropolije, svečano je proslavljen u Đakovačkoj katedrali. Svečano misno slavlje uz nadbiskupa Đuru Hranića i još četvoricu svećenika predvodio je pomoćni biskup Ivan Ćurić. Govorio je o apostolima Čirilu i Metodu, koji su krenuli u veliku misiju raspiriti svjetlo evanđelja i utvrditi u vjeri slavenske narode. Iz grčkog kraja, iz grada Soluna, dvojica braće, Konstantin, kasnije Čiril i Metod, kreću u veliku misiju. Raspiriti svjetlo evanđelja i utvrditi u vjeri slavenske narode. U svom poslanju gledali su koliko je moguće više nasljedovati put utjelovljenja, zakon utjelovljenja. Zato su se sveta braća potrudila u navještaj Božje riječi, ali i u kršćanske obrede, uključiti i ulogu jezika, a s jezikom i kulturu i mnoge vrednote i one vrijedne vlastitosti svih naroda kojima su oni sada bili pozvani propovijedati Krista. Povijest Đakovačko-osječke nadbiskupije, ali i hrvatskog naroda, odiše baštinom svete braće, ustvrdio je biskup. To je Čirilometodska baština. Pristupamo joj doista kao jednoj, recimo, svetoj baštini, ugrađenoj u naš jezik i kulturu, u naše vlastitosti, ujedno i u naše poveznice i u naša zajedništva s drugim narodima i kršćanskim crkvama, na poseban način sa slavenskim narodima i crkvama kršćanskog istoka. Kako je plemeniti bogat sadržaj te baštine. I čim ju malo bolje mi proučimo, tako lako, draga braće i sestre, u njoj možemo prepoznati mostove koji spajaju zajednice, društva i kulture slavenskih naroda na našem europskom kontinentu, čiji su sveta braća uz svetoga Benedikta nebeski suzaštitnici. Monsignor Ćurić je potaknuo vjernike da, unatoč novim izazovima i brojnim neizlečenim ranama iz prošlosti, nasljeduju taj put svete braće. Pozvani smo i poslani nositi Krista i navještaj njegova spasenja u ovome svijetu, danas, i uvijek biti svjedoci Božjeg kraljevstva koje raste i koje dolazi.